Ja sam Franko Jurić, radim evo trenutno kao konobar. Imam 19 godina i to je ukratko to. Pa znači, negdje od 2. ove godine počeo mi se dešavati nekakvi problemi sa mobilnim internetom. Zvao sam i kontaktirao, međutim u 5-6 navrata niko njih nije znao problem, niti dao neku soluciju za rješenje tog problema. Znači, ja sam imao neograničen internet i bi ga koristio koga sam god htio kroz cijeli mjesec. Međutim, počelo se dešavati da nakon jednog potrošenog gigabajta on meni smanjio brzinu i ne može ništa. Ja sam ih zamolio da mi kažu čemu je problem. Međutim, niko njih nije znao kako ni rješio mi taj problem do sada. Pa uz zvanje njih sigurno mjesečno jedno 10 puta slao sam i prigovore, maila, slao sam i određene ljude koji su malo na većem položaju u Hrvatskom telekomu od ovih korisnika koji se javljaju od njihovih, znači radnika. Vjerojatno su i to većina studenta koji se javljaju. Međutim, niko nije riješio taj problem. U mom slučaju, ja sam siguran da ću nastaviti suradnju sa Hrvatskim telekomom. Ja ću sigurno promijeniti, pokušati s nekom drugom, možda Tele2 ili vi, jer dosta ljudi mi savjetuje da su to pokazalo se puno bolje da idu ljudi u susret od Hrvatskog telekoma. Nažalost, Hrvatski telekom drži monopol u državi Hrvatskoj i to jednostavno tako mogu raditi što hoće. Klijenta u Šibeniku nisam, nego direkt u Zagreb. Tražili su mi samo OIB da oni provjere samo u čemu je problem, međutim, nakon toga oni nisu ništa ustanovili, nego su već jednostavno rekli da je to tako i nisu da problem. Znači, nikakvih pomaka.